Pred kraj studija u Stjepanu se rodila želja za putovanjem, ali i da učini dobru stvar za ljude u potrebi. Put ga je tako odveo gotovo 10.000 km od rodnih Našica u mjesto Songea, koje broji nešto više od 200.000 stanovnika, a nalazi se u jugozapadnoj Tanzaniji. Tamo je pomogao djeci u sirotištu. U Afriku sam išao preko udruge Kolajna ljubavi koja ima sirotište u Tanzaniji. Za njih sam doznao preko interneta, jednostavno učinilo mi se to dovoljno sigurnim i dovoljno poznatim, pa sam se odlučio za to sirotište i za Tanzaniju. U sirotištu trenutačno živi 30 djevojčica i dječaka u dobi od 4 do 17 godina. Za njih se brinu volonteri iz Hrvatske, te dadilja i kuharica. Sva djeca iz sirotišta pohađaju privatni vrtić ili školu na engleskom jeziku. Radni dani u sirotištu ispunjeni su obvezama i djeci i volonterima, no uvijek ostane vremena za igru i ples. Moje svakodnevne obveze su bile rad sa djecom, svakodnevno učenje s djecom. Određivao sam projekt kumstva koji udruga provodi za djecu i za školarce. Isto tako organizacija slobodnog vremena, boravak s djecom, nadzor i u konačnici suodgoj djece uz odgajatelja, odgajateljicu i dvije časne sestre. Sve to radi se s ciljem kako bi djeca stekla što bolje obrazovanje i temelje za budući samostalan život. Sirotište je u potpunosti financirano donacijama. Stoga je i Stjepan putem crowdfundinga prikupio sredstva za solarnu elektranu. Zato što sam primijetio kako djeca često puta imaju poteškoća u vrijeme redukcija električne energije, kada nemaju struje, kada nemaju rasvjete. I evo, jednostavno rodila se ta ideja i na kraju sam krenuo u realizaciju. Trenutno je taj projekt uspješno završen, sredstva su prikupljena i evo, čekamo početak radova. Stjepan ima i savjete za sve one koji su zainteresirani za ovakvom vrstom volontiranja. Prije svega da krenu to sve otvorenog srca, da se pripreme da je u Africi uistinu svašta moguće, iako Tanzanija je jedna vrlo miroljubiva zemlja. Isto tako neka gledaju jedan viši cilj, a to su prije svega djeca, odgojite djece. A da se volonteri trebaju pripremiti na sve dokazuje i... Zanimljiva anegdota, kada su mi na ulici prišle nekoliko djevojaka i kada su mi ponudile brak. Gotovo 80 volontera je od otvorenja do sada boravilo u sirotištu Svetog Ante u Tanzaniji, a mnogi su se odlučili vratiti te provesti više vremena s djecom, o čemu razmišlja i Stjepan.